Rusi ponovno demonstriraju vojnu silu i to u Biskajskom zaljevu, nedaleko od Francuske i Španjolske obale. Riječ je o najvećoj ruskoj pomorskoj vježbi od raspada Sovjetskog saveza. Putin je na vježbu poslao i dva strateška bombardera Tupoljev 160 koji trebaju isprobati lansiranje taktičkih raketa. Dva supersonična Tupoljeva 160, najveći ruski strateški bombarderi, poletjela su jutros s juga Rusije. U Atlantskom su oceanu, preciznije, u međunarodnim vodama Biskajskog zaljeva, nedaleko od Francuske i Španjolske obale, ispalili projektile. Ruske su bombardere na putu presreli i pratili britanski i norveški borbeni zrakoplovi. London je incident okarakterizirao kao rutinski. Testiranje projektila dio je najveće ruske pomorske vojne vježbe od raspada Sovjetskog saveza. Rusku flotu od 11 brodova u Atlantiku vodi nosač zrakoplova admiral Kuznjecov. Manevri su počeli u ponedjeljak. U skladu s međunarodnim pravilima provode se u međunarodnim vodama. Moskva je prošloga mjeseca najavila da će u Sredozemnom moru i Atlantskom oceanu održati niz vojnih vježbi. Njihov cilj, kažu, jačanje ruske nazočnosti, ali i zaštita pomorskog prometa. Vojni analitičari vježbe smatraju tek simboličnim činom. Premda je skupa nafta omogućila Rusiji velike vojne investicije, ističu da je vojska u znatno lošijem stanju nego za vrijeme sovjetskog razdoblja. A ugled ratne mornarice, dodaju, ozbiljno je ugrožen nizom nesreća, osobito potonućem nuklearne podmornice Kursk prije 7 godina.